Zahvaljujem potpredsjedniče, uvaženi ministre sa suradnicom. Pred nama je evo Prijedlog zakona o projektu zaštite od poplava u slivu rijeke Kupe i zapravo osnovni cilj ovog projekta, ovog zakonskog rješenja jest upravo zaštita građana i to trajna zaštita svih onih građana koji žive u slivu rijeke Kupe, koji žive na području Karlovačke, Sisačko-moslavačke i Zagrebačke županije. Koliko nam je ovaj projekt, ovaj zakonski okvir bitan govori i činjenica da se njime zapravo direktno obuhvaća više od 23 tisuće ljudi, 23 tisuće stanovnika koji su svakodnevno, zapravo svake godine u ovim mjesecima direktno ugroženi od plavljenja i od samih poplava. Očekivanja su da će se ovim zakonskim prijedlogom, odnosno provedbom ovoga projekta broj ugroženih smanjiti za više od 90% i mislim da je to cilj koji bi nam svima trebao biti jedan poticaj da ovo što prije realiziramo. Osobno smatram da su najveći izazov kod provođenja ovoga projekta imovinsko-pravni odnosi. Kao što smo vidjeli u prijedlogu zakona, predviđa se otkup i izvlaštenja za oko 15 tisuća čestica od kojih je čak 11 tisuća čestica u Karlovačkoj županiji i smatram da je to jedan od razloga da se pristupilo izradi ovoga propisa kako bi se ubrzala priprema i provedba ovoga projekta. Vjerujte mi ministre, ljudi na terenu s kojima svakodnevno razgovaramo i pričamo itekako pozdravljaju ovaj projekt, ovo zakonsko rješenje i sva rješenja koja idu u ovakvome smjeru. Ono što im najmanje treba jesu političari koji dolaze svake godine prilikom svake poplave, tapšaju ih po ramenima, gacaju bucama kroz tu vodu i govore im da će biti sve u redu i da će učiniti sve što je u njihovoj mogućnosti i tada odlaze i ponovo se pojavljuju eventualno kod sljedeće poplave. Ljudima na terenu, ljudima koji žive sa poplavama i koji žive uz vode potrebna su konkretna rješenja i rješenja koja donose određene pomake. I kao stanovnik i Karlovačke županije, kao rođeni Ogulinac, osvrnut ću se na situaciju pred nešto više od godinu dana na rujan mjesec 2017. godine kada je Ogulin zadesila jedna od najgorih poplava u posljednjih nekoliko desetljeća i tada su nas za vrijeme trajanja poplave posjetili i premijer Plenković sa ministrima i Božinovićem, Krstičevićem, čini mi se da ste vi ministre Ćoriću tada bili u Ogulinu i dobili smo tada i obećanje od premijera Plenkovića da će obrana i zaštita od poplava Karlovačke županije postati strateškim dokumentom, a direktor Hrvatskih voda gospodin Đuroković nam je obećao da će se intenzivirati radovi prilikom izrade retencije u Ogulinu, odnosno u Ogulinskom Hreljinu. I tada sam tražio stanku u Hrvatskom saboru i prvenstveno apelirao da se to uistinu učini što prije i da se ako je potrebno uključi i što više ljudi na svim razinama Vladi, ministarstvima, čak i na jedinicama lokalne i regionalne samouprave kako bi prvenstveno riješili i imovinsko-pravne odnose što prije na što bolji način i kako bi taj projekt priveli kraju. Istina, izrazio sam i bojazan da će to ostati možda mrtvo slovo na papiru, ali evo danas s jednim vremenskim odmakom od godinu dana mogu sa zadovoljstvom konstatirati da to nije ostalo mrtvo slovo na papiru i da su pomaci itekako vidljivi. Vidimo i sami da je obrana od poplava ne samo Karlovačke županije nego i Sisačko-moslavačke i Zagrebačke s ovim zakonskim rješenjem uistinu postaje ne samo strateški projekt nego zapravo dobiva jedan zakonski svoj vlastiti okvir. Ogulinska retencija je u završnoj fazi, zapravo očekujemo prvu lopatu na završnim radovima. Ogulinski model rješavanja imovinsko-pravnih odnosa pokazao se vrlo dobrim i vrlo učinkovitim. I upravo ovakve konkretne i jasne i provodive stvari na terenu, ministre, donose i ulijevaju optimizam ljudima i zato vam se ja još jednom i zahvaljujem u ime svih ljudi koji se nalaze na ovim plavnim područjima i pozdravljam i ovakav zakonski prijedlog, ali i rad Vlade, ministarstava, a tu bi naglasio i rad naših županija i župana koji su bili uključeni u to, Karlovačke, Sisačko-moslavačke i Zagrebačke županije. Zahvaljujem.